Advent. Vreme na iščekivanje. Je slušate propoveda na Skopski od Paroh Don Davor Topić, održana na 8. dekembri na Svetata misa Zornicova Skopskata katedrala. Braća i sestre, danas o svetkovini bezlično začeća obražanje Djevice Marije. Evo jutros možemo slušati ova čitanja. Ovo prvo čitanje iz knjige Postanka. Čuli smo kako Bog zove Adama, traži ga. Gdje si? Tim riječima, Bog traži mene, želi me u svojoj blizini. Zašto Bog traži Adama? Zašto se sakrio? Upravo zato jer je sagriješio, jer je pao u grijeh. Kad čovjek padne u grijeh, onda se skriva, onda prekida ovaj dijalog s Bogom. To je prirodno nekako u nama, jer smo ranjeni ovim istočnim grijehom. Najbolje to govori slika djeteta, koji se sjetim kad čitamo ovo čitanje, kako dijete kad napravi jedan nered, onda se sakrije iza ugla, stavi ruke na oči i šuti. Mama ga traži, gdje si? Mama zna, napravio neki nered. Evo, ništa ne govori, ali ona zna, on je napravio neki nered. Ovaj postupak govori da je napravio neki nered. Evo, tako je bilo i s Adamom, tako je sa čovjekom koji nosi grijeh u sebi, Adam je razgovarao sa đavlom. Adam i Eva su imali ovaj dijalog sa đavlom, su vodili i on ih je prevario. I zato su pali u grijeh. I po ovom dijalogu smrt je ušla u svijet. Evo tada ovaj čovjek fizički umire. Ranjen je tada raj i smrt je ušla u svijet. Na riječ želi reći da ne razgovaramo sa đavlom, jer ćemo pasti. Ružno je nositi grijeh u srcu, jer đavo nam može dati samo trpljenje, ništa drugo. To je jedna užasna stvar. Evo, komunicirati sa đavlom. U Evanđelju susrećemo anđela koji dolazi ovoj bračnoj Djevici Mariji i koji donosi ovu radosnu vijest. Marija, ona se ne plaši Boga kao Adam. Ona ulazi u dijalog s Bogom. Tako što mu vjeruje, prima njegovu riječ i ostaje u zajedništvu s Bogom. Danas želimo gledati nju kao svoju majku, koja je učiteljica u vjeri, da i mi u svom životu poput nje možemo pobijediti sile zla, sile mraka, da možemo još jače ući u dijalog s Bogom, poput Marije. Evo, i Adam je imao raj, Bog je njemu dao raj, a on je izišao iz tog raja. Marija je zauvijek ostala u raju. Bog želi, da ovaj komadić neba već sada ovdje na zemlji mi možemo nositi u svome srcu. Ovu stvarnost raja, već sada, kroz slušanje Božje riječi. Jer u ovom trenutku i anđeo dolazi k nama i kaže, začeće Sina Božjega. Evo i nama se želi roditi Isus Krist u našem životu.
A on se rađa preko slušanja Božje riječi, preko prihvaćanja Božje riječi. Onda čovjek raste u poniznosti, jer Bog može učiniti velika djela Mariji i svakom onome koji evo raste u poniznosti, koji ima žeđ, evo raste u ovoj poniznosti koju Bog blagoslivlja. Okolici se Bog protivi, jer okolica vodi dijalog sa đavlom i on govori o tome razgovoru. On unosi nemir tamo gdje dolazi, u društvu u kojem se nalazimo, pričamo gluposti, pričamo ružne stvari, ranjavamo crkvu, župnu zajednicu. To znači biti u službi đavla. Ne budimo u službi đavla, budimo anđeli. Neka Gospodin učini od mene jednog kršćanina kojeg će poslati u jedan mrak, u jednu tamu, jednu obitelj koja živi u mraku, koju ću moći navijestiti radosnu vijest. Da im se rodio Isus Hrist, da je prosvijetlio sile tame i da je pobjedio smrt zauvijek. Evo neka nam ove riječi budu jedan poticaj da još snažnije, još jače ostavimo sile mraka, sile đavla i uđemo u zajedništvo s Gospodinom. Amin. Hvala Isusu. Make
Čitamo razmatranje Andreje Švarc iz knjige Blagotvorna riječ za svaki dan. O snazi naših želja. Kad se ljudi nađu u tmini, izgledaju često nemoćni i nepokretni. No takav dojam najčešće vara. Čak u najvećoj nesreći, u najcrnjoj tmini, ljudi u pravilu imaju još uvijek predodžbu, slutnju o tome kako bi sve to moglo izgledati kad ta nevolja jednom prođe. I to uprkos činjenici što se takvo naslućivanje može uočiti samo u rezigniranoj izjavi koja glasi samo da se sve to što prije prođe. Postoji još jedna predodžba o tome kako bi moglo biti nakon sadašnjeg stanja. Uistinu, rezigniran je samo onaj čovjek koji nema više nikakvih želja, a sve dok čovjek nešto želi, sve dotle ima u njemu i snage. Došašće je vrijeme lijepih želja, vrijeme u kojemu čovjek ima puno želja i smije ih izraziti. Naučili smo to već kao djeca i to nas prati u životu sve do danas. Međutim, sa željama nije baš uvijek sve tako jednostavno. O tome govori prastara bajka. Starijem bračnom paru došla je u posjet dobra vila i rekla da je može ispuniti 3 želje. Žena je sasvim spontano izgovorila misao koja joj se upravo motala glavom prije nego li se vila pojavila. Ah, upravo sam bila poželjela kobasice s restanim krumpirom. I samo što je trepnula, pred njom se našao tanjur s kobasicom i restanim krumpirom. Muž, bijesan zbog toga što je žena prvu želju tako glupo upropastila, reče ljutito i malko promišljenije: kamo sreće da ti kobasica ostane visjeti na nosu. I samo što je to izgovorio, kobasica je doista visjela na ženinom nosu. Ni njoj ni njemu nije ostalo ništa drugo nego da izgovore 3. želju. Želju da joj ta kobasica nestane s nosa. I tako su njih dvoje sve 3 želje lakoumno upropastili. Formula te i mnogih drugih bajki glasi otprilike ovako. Usred bijela dana upadne u našu svakodnevicu netko tko nam može ispuniti 3 želje. Ponekad mi treba podstrek, klik izvana, da se usredotočim na snagu svojih želja. Pravilno nešto poželjati uistinu je velika umjetnost koju odrasli ljudi nisu često dorasli. Zato bi se svakako isplatilo u tom pogledu ponovno nešto naučiti od djece. Djeca su još uvijek u stanju snažno nešto poželjeti i čeznutljivo se nadati ispunjenju svoje želje. Mi odrasli smo ponekad toliko izaranžirani svojom svakodnevicom i njezinim datostima da nipošto više ne dolazimo na ideju što bismo uopće mogli sebi poželjeti. Čovjek smije sebi nešto poželjeti. To je duboko kršćanski i ljudski. Međutim, i to je poruka ranije spomenuta bajke. Postoje ovakve i onakve želje. Naravno da mogu sebi poželjeti upaljač, knjigu, pulover i sve će se to najvjerojatnije naći ispod božićne jelke. A jel mi baš sve to zaista treba? Ne ostaje li unatoč velikom broju poklona ispunjenih želja često u meni neka ne baš uobičajena praznina? Jesu li željene stvari iskorijenile moju čežnju? Žena i muž u spomenutoj bajki podlegli su svojim spontanim željama kad im je vila priopćila mogućnost njihova ispunjenja, ali nisu mogli biti baš previše zadovoljni samim ispunjenjem tih želja.
Advent. Vreme na iščekuvanje.